Lijepo pozdravljam sve slušatelje i gledatelje. Danas ćemo na želju gledatelja upoznati svećenika, pisatelja Pragorana i on će nam predstaviti njegove dvije knjige. Hvala Isus i Marija i dobrodošli da ste sa nama. Navijek je i vama lijepo ovdje u boravak u Čitluku. Hvala lijepo. Najbolje je, Pragorane, da vam predajem riječ. Možda, Pragore, molim vas ako se našim slušateljima i gledateljima ukratko predstavite. Pa evo, Pragoran Azinović, rodom iz Konjica, Bosne i Hercegovine, odnosno Konjic, kraj Ivan Sedla, jedan granični prijelaz između Bosne i Hercegovine. Mi kažemo da je Konjic u Hercegovini. U vrijeme rata moji dolaze ovdje u Međugorje i žive u Međugorju. Ja sam, eto, mladi svećenik, već 4 godine sam u svećeničkom pozivu. Završio sam sjemenište u Visokom, Franjevačka klasična gimnazija, novicijat na Humsu i Zagreb, filozofsko-teološki studij u Zagrebu. Evo, to je ukratko tajna biografija. Hvala lijepo. Kakve pa imate uspomene na djetinjstvo? Djetinjstvo, pa možda moje djetinjstvo počinje uvijek iz nekih odnosa. Odnos prema majci, tajna bezbrižnost, a općenito najviše pamtim djetinjstvo kroz književnost. U osnovnoj školi sam jako volio književnost i čitati te naše pripovijetke, novele. I na to mi nekako najviše asocira moja mladost ili moje djetinjstvo na književnost i igru. A evo, to nekako se odrazilo i u sjemeništu. U sjemeništu sam također zadržao taj neki svoj svijet, a to je svijet knjige i svijet igre. Evo, i danas volim i igru i knjigu. Lijepo. Šta znači biti Franjevac i zašto ste otišli u Franjevce? Pa jednostavno otišao sam u Franjevce jer su na mojoj župi bili Franjevci. Tako to nekako ide kod zvanja. Ljudi se nekako gledaju na te ljude koji su u njegovoj blizini. I u mojoj župi su bili Franjevci i meni je nekako kroz svećenički poziv izrazila se želja da budem Franjevac. A što znači biti Franjevac? To je upoznavanje, to je nasljedovanje svetog Franje, odnosno Isusa Krista, po primjeru svetog Franje. Evo, biti frate zapravo znači biti jednostavan, biti na usluzi ljudima, biti pristupačan, ne bježati od ljudi, pogotovo onih koji su siromašni, koji su potrebi. Ali općenito, biti Franjevac znači biti otvoren prema svim ljudima. To znači da je jednostavno i prema ekologiji, prema prirodi, da. Prema i životinskom svijetu, da jednostavno kao Franjo poštivaš sve ono što je on poštivao u svom životu. Franjevci ste vrlo bliski ljudima, posebno u Hercegovini. Pa u Hercegovini, ja bih rekao i u Bosni. U Bosni se frata zove ujak. Da. E, to je neki još intimni naziv. To znači koliko su bili povezani kroz povijest, ali također u Hercegovini. Više ljudi i znanstvenika reklo da je neodvojiva povijest Bosne i Hercegovine bez povijesti fratara. Ako se gdje općenito prožima Europa, se prožima crkva i društvo, ali u Bosni i Hercegovini najviše se prožimaju društvo i crkva, odnosno Franjevci, ali također i drugi redovi, odnosno i drugi svećenici i dijecezanski. Ali na poseban način naglasio Franjevaštvo, jer Franjevci su bili uz narod, pogotovo u Bosni, i u vrijeme turskih osvajanja, i vrijeme škaru zuluma, u vrijeme teških trenutaka, i nikad taj fratar nije bježao od naroda, pa i u vrijeme Domovinskog rata, tako da u krvi je utkano ovim našim ljudima Franjevaštvo. Jednom ste u pridigi rekli, Isuse, dođi u moje srce, a ne u želudat. Šta znači ove riječi? Pa te sam riječ čuo ovdje u Čitluku od jedne osobe koja mi je rekla kad ide na pričest i kad se vrati, to izmoli. Pa to znači ono što je sveti Augustin kazao, kad blagujemo Isusa da se pretvaramo u njega.
ne da mi Isusa pretvaramo u sebe, nego Isus nas pretvara u sebe. Evo, to znači što se svakoj svetoj misli događa, otvorenost Bogu pod prilikama kruha i vina, odnosno blagovanje njegovog kruha. I neko kaže da je misa najveća molitva. Ovo sve drugo što mi molimo i krunicu i pobožnosti, to je lijepo. Ali misa je najizvrsnija molitva. Evo zato upravo u svetoj misli koja je najizvrsnija molitva, Isus dolazi pod prilikama kruha. A taj kruh znači preobrazba. Zato Isus kaže, tko jede od ovoga kruha imat će život vječni. A također, tamo se kaže u misalu, ne daj da mi ovo bude na sud i osudu, nego na život vječni. Juda isto jeo, ali mi je bilo na sud i osudu. Evo, znači, blagovati Isusa ima jednu odgovornost. To znači, ako si dobar u duši, ako se ispovjedaš često, ako si bez teških grijeha, to ti je na blagoslov. Ali ako Isusa blaguješ, a živiš u teškom grijehu, da ti to nije na blagoslov. Evo, to znači zapravo da Isus tebe mijenja na jednoj duhovnoj razini. Da ne bude to samo hrana radi hrane, i da to ne bude obična hrana, nego to je uzvišena hrana, samo tijelo Kristovo. Hvala lijepo. Dragovani, baš na želju naših gledatelja ste sa nama. Predstavit ćete nam dvije knjige, možda bi počeli sa ovo prvo. Pa prva je knjiga nastala pod nazivom Ne lomite napukle trske, živo zarobljenim teškoćama, u suradnji sa Zvonkom Benkovićem. Općenito knjiga govori o djeci s posebnim potrebama ili s teškoćama u razvoju, od cerebralne paralize do Downovog sindroma i svih drugih stvari, evo, ti teškoća. A zašto smo se došli na ideju ove knjige? Zato što ovdje u Čitluku postoji udruga Susret, koja ima upravo takvu djecu i to je njihova radionica. Ja sam kao svećenik počeo raditi s tom djecom, ove godine manje, ali prošle godine je bilo to intenzivno. I fra Zvonko također, koji je profesor hrvatskog jezika u Visokom, on također je duhovnik jednoj zajednici s tom djecom. I onda smo mi došli na ideju da napravimo jednu knjigu gdje bi bile priče svih ovih roditelja iz Bosne i Hercegovine, da to bude naša knjiga. Ne knjiga svjetska ili francuska ili engleska, nego iskustvo naših roditelja. Tako da su ovoj knjizi sadržane priče roditelja koji imaju takvu djecu, pa i same neke djece, ali također i promišljanje drugih svećenika. Praktički ova knjiga je zbir i više autora. Ja i fra Zvonko smo glavni urednici, mi smo projektirali kako će knjiga izgledati, ali su pisali roditelji, pa profesori i tako dalje. I zato ova knjiga je po meni uspjela, jer je barem našim ljudima ovdje u Bosni i Hercegovini približila ovu djecu. Inače, mentalitet je bio u nas da se ta djeca možda nekad skrivaju, da nisu jednaka drugoj djeci, ali evo sve više ta djeca dolaze do izražaja i daje im se prostor i sloboda. Evo, mi smo upravo tom knjigom želi kazati da su ta djeca itekako važna i da ih crkva prepoznaje u današnjem društvu. Kao što vidimo, u svijetu su ljudi protiv te djece. Kažu da Island je protiv ovakve djece. Oni to već u prenatalnoj fazi, odnosno u vrijeme trudnoće, otkrivaju da li djeti ima neki poremećaj, ako ima, oni ga uklone. Skandinavija cijela, Norveška, Švedska, Finska, pa i Francuska, Nizozemska, Belgija. Znači, to sve države koje zatvaraju rođenje upravo ovakve djece. A evo, mi se ovdje borimo da se ta djeca prihvate, jer su ona dar od Boga, također drugačije život sa njima, ali oni daju od tebe nešto drugo. Ili drugačije što ova druga djeca pod navodnicima, koja imaju uvjete, koja su potpuno zdrava, fizički ne mogu dati svojim roditeljima. Evo, zato važno je ukazati na ovu djecu. Drago mi je da ste ovu knjigu napisali, a sada ću vas pitati kao svećenika, verovatno ljudi ne pomisle i ne znaju, ali ja mislim da je to kao kad imaju ovako djece koji ima določene poteškoće, pa može biti i to velik dar za obitelj. Pa to je velik dar za obitelj, jer to dijete mijenja cijelu obitelj, ali ne u smislu negativnom, nego u smislu pozitivnom. I na kraju krajeva to dijete iziskuje da budeš u drugom planu. Ima danas dosta mladi obitelji koji imaju zdravu djecu, pod navodnicima zdravu. I oni su nekako, ugađaju sebi kao obitelj. Idemo vamo, idemo tamo, možemo ovo, možemo ono. A ova djeca ipak, ili ove obitelji koji imaju djecu s teškoćama, oni ne mogu sebi ugađati, jer su oni podređeni tome djetetu. I zapravo njihov se život svodi oko toga djeteta. Ali to je dobro. Onda ljudi ne postaju sebični, nego imaju osjećaja za druge. I to je dijete uči zapravo žrtve. I zato kad uđete u kuće tih obitelji gdje ima dijete sa teškoćama, da tu vidimo koliko je velika žrtva i koliko su ti ljudi naučili na jednostavnost, skromnost, zahvalnost, dok ljudi možda gdje nema takve djece, vidimo neki egoizam,
vidimo neku rastrojenost obitelji, svak na svoju stranu i tako dalje. U svakom slučaju, veliki dar od Boga, velika odgovornost, ali i velika snaga treba tim roditeljima. Evo, zato smo mi kao crkva podrška. I Papa Franjo često u Vatikanu prima takvu djecu. Imao Pavao II. Takvu djecu primao, imao susrete sa njima. Pa čak i pred kraj života, kad je bio u kolicima, u Castel Gandolfu, ja mislim, sjećam se da je zadnji susret s njima obavio. Onda njima Papa rekao, koji je bio već nemoćan sa štapom, kaže, evo sad smo na istoj razini, i ja sam nemoćan, i vi ste nemoćni. Imam Pavao II. Imao zadnjih osjećaja, imao i Benedikt XVI. I ja evo kažem i Papa Franjo, itekako imam. Lijepo, lijepo. Izdali ste još jednu knjigu, Ruža otajstvena. Možda, kako ste počeli pisati, zašto ste počeli? Pa, bio sam ranije na župi u Ljubuškom, na Humcu, i tamo nisam vele pisao. Ja sam nekako bio u nekom drugom ambijentu. A kad sam došao ovdje u Čitluk, meni je župa i manja, pa sam našao vremena. A volio sam uvijek čitati, pa i pisati. Ali uvijek je teško pisati, jer teško je ono što napišeš da drugima, jer to može biti uvijek i predmet kritike, neko će kazati da nije to dobro, ali evo ja sam se usudio napisati, ne da to bude ambiciozno, nego jednostavne stvari. Evo zato kažem, ova knjiga nastala iz potrebe prema djeci, a ova druga, Ruža otajstvena, ona je nastala također iz potrebe prema Gospi. Jer sam kao svećenik imao potrebu da napišem ili da zahvalim Gospi, što me je pratila na putu prema svećeništvu, pogotovo ovdje u Međugorju, ja na poseban način imam osjećaj prema Blaženoj Djevici Mariji kao svi svećenici, pogotovo mi ovdje koji smo navezani na Međugorje, i tako da sam imao na neki način se pod navodnicima odušti Nebeskoj Majci i razmišljao sam što bi napisao, onda sam vidio da ne postoji na hrvatskom jeziku barem nešto konkretno tumačenje lauretanske litanije. A naš narod moli krunicu i vidim kad rade zazive da nisu znali što znači koji zaziv. Pa sam ja se potrudio i malo kroz biblijske riječnike, kroz neku teološku literaturu doći do tih zapravo tumačenja što bi oni značili, što znači Ruža otajstvena, što znači tornju Davidov, zvijezdo jutarnja itd. Evo, ovo je zapravo plod potrebe da se ljudima nešto približi, a posebno Gospa i posebno mjesec u svibnju kad se moli krunica kaj Marijanski mjesec, evo ta je knjiga zapravo dobro došla u tom prigodom. A i naši su biskupi rekli upravo da se posveti molitva krunice za naš narod. Tako da ova knjiga imala je neku, ajmo reći, svoju ulogu, ne slučajnu, nego providonosnu. Evo, to je zapravo u srži bilo da se kao svećenik odužim i ovoj djeci, koja su me pratila na putu prema svećeništvu, a ova druga knjiga o Gospi, da se odužim Gospi koja me pratila na putu isto prema svećeništvu. Najsigurniji put ka Bogu je verovatno put Gospe. Pa je, to je put Gospe, jer Isus je došao na zemlju preko Marije, a i mi idemo Isusu preko Marije. Zato Isus rekao na križu Gospi, evo ti sina, a Ivanu reka, evo ti majke. Evo Isus nam želi kazati, to je taj odnos gdje se razvija odnos prema njemu, odnos kroz majku, odnos preko Blažene Djevice Marije. Danas sva Gospu želi udaljiti. Evo, protestanti, oni više Gospu ne prihvaćaju. Općenito, i u crkvi jedno vrijeme bila tendencija da Gospa nije važna. Isus je najvažniji. Pa znamo mi da je Isus najvažniji. Bez Isusa nema ništa. Isus je spasitelj. Ali Isus ne odbacuje svoju majku. To je, on tu ženu prihvaća. Ona je dio njega, dio njegovog puta prema Kalvari, prema Golgoti, podno križa. Znači, Isus u sebi ima prihvaćanje majke. I normalno da mi koji slijedimo Isusa i pokušavamo slijediti Isusa, imamo u sebi taj sensus fide i osjećaj vjere da slijedimo i Blaženu Djevicu Mariju. Na kraju kraja ona je majka, ona je čovjek. Isus je Bogo čovjek. I zato nekad nama teško Isusa slijediti jer je Bogo čovjek. A Marija je bila bezgrešna, ali je bila samo žena. Bezgrešna žena. Ali opet bliža nama. Nama je jednakija. Evo, Isus je, ali preko Marije do Isusa, evo, to je nekako moj put. I preporučam ga i drugim. Lijepo. Da li je teško pisati o Gospi, vjerojatno se i to pitaju naši gledatelji i slušatelji? Pa naravno, što god o Gospi napišeš, to je nedovoljno, to sam jednom rekao na predstavljanju knjige, ali još važnije je pitanje da treba o Gospi pisati. O Gospi se nikad ne treba umoriti ili prestati pisati. Zato što je Gospa ljepota,
i ljubav koja uvijek daje inspiraciju. Evo, zato puno toga ima o Gospi napisanog. To isto kad bi vas neko pitao, imate li inspiraciju svake godine svojoj majci pisati čestitku za rođendan? Zašto ne bi imao? Imam. Evo, tako isto potreba prema Gospi i pisanje za Gospu, to je u srži svakoga od nas. Zapravo, to je neistraženo, taj odnos prema Mariji. I što se tiče pročitanog o Mariji i što se tiče napisanog o Mariji. Ali evo, kažem, Gospa je svakako izvor, ono je vrelo. Vrelo ljubavi, vrelo poniznosti, škola života, zato i za Međugorje kažu da je to Gospina škola. Evo, biti u njezinoj školi zapravo znači uvijek novo nešto učiti, uvijek nešto novo otkrivati. O Gospi je teško pisati, ali evo, to sam ja naglasio, ali je i milost pisati. Zato kroz ovu knjigu ja sam i upoznao Gospu, jer da bi došao do nečega morao sam pročitati u drugim knjigama ili od drugih ljudi. I znači, barem si na znanju bliži Gospi što se tiče znanja, spoznaješ neke stvari. A što se tiče srca, još tu treba žrtve i odricanja da bi imao onu istinsku čistoću koju je blažna djeca Marija imala. Da li nam može kompjuter zamijeniti knjigu, vjerovatno ne? Pa kompjuter je dobar kod pisanja. Neko piše vlastoručno, ja osobno pišem na kompjuteru jer mi nekako brže, a imam ružan rukopis, pa mi nekako čitki je na kompjuteru. A knjiga će uvijek postati knjiga, jer ekran, on smeta i očima, on smeta vidu i čovjek se zamori kad gleda u ekran. Zato danas postoji tehnologija i za naočale. Evo, mene su ove leće, Zeissove leće, to znači koje su prilagođene u smislu da ne utječe toliko taj ekran na vid, ali svaki ekran utječe, tako da se ljudi zamore čitajući s ekrana, jednom sat vremena već je to previše. A knjiga uvijek ostaje knjiga. Evo, knjiga je preživjela od pergamene pa do danas, do ovih modernih knjiga i tvrdim nekih korica, ali knjiga će uvijek ostati knjiga. Na kraju krajeva i Božja riječ je u knjizi. Evo, mi ćemo uvijek čitati Božju riječ iz knjige. Nikad neće biti situacija da ćemo mi donijeti na ambon tablet. Mada ima danas svećenika, donesu tablet. Ali to je krivo. Jer Božja riječ je ipak zapisana u knjizi. Na kraju krajeva, muslimani imaju Kur'an. Uvijek će biti Kur'an, u smislu zapisa knjige. Tako isto imamo mi Bibliju. Biblija će uvijek ostati knjiga. Zato mi kažemo sveto pismo, sveta knjiga. Ne sveti tablet, nego ili sveti kompjuter, sveta knjiga. I zato će knjiga, jer je sveta, ova Božja, također i ove knjige imati vrijednost da uvijek ostanu knjigama. Kako su ljudi primili kad ste predstavljali ovo, mislim, jednu i drugu knjigu, osobno ovo Ruža otajstvena, verovatno ste ih i počitali u Bosni i Hercegovini? Pa imao sam, ovu prvu kad sam predstavljao, bilo je Međugorju, je tada bio hodočašće za ovu djecu i to je bilo prigodno i bilo je ljudi, bilo je odnosno djece. A ova druga knjiga je bila predstavljena u Međugorju, Čitluku. Nisam veli išao po Bosni i Hercegovini nekako, iskreno malo se umorim pod navodnicima tih predstavljanja, malo mi je to stresno. Pa sam imao u Međugorju i me pozvao župnik Framaniko Šakota i bilo je izravno emisija Agape koju vodi Framano Knezović. A ovdje u Čitluku smo imali tu jednoj dvorani, bilo je dosta ljudi, bilo je posjećeno i ljudi su bili zadovoljni. Zbor ovdje koji vodi naša časna sestra je pjevao i mi smo bili, bio je predstavljač Ivan Dugandžić, poznati naš bibličar, Frajko Skoko, isto profesor u Mostaru, tako. To je lijepo bilo. Evo, bilo je predstavljanje, ljudi su prihvatili knjigu, ali ovo ostalo ja sam na neki način darivao ljudima knjigu ili slao bi im. Evo, nisam išao dalje u predstavljanje, jer mislim da je dovoljno nekada jedno predstavljanje ili eventualno dva, ali dođu ljudi do knjige, pitaju pa im ti proslijediš ili kupe, ili ne znam ni ja, evo, ima dolu suvenirnici u Međugorju, odnosno u našoj toj knjižari, tako da ljudi mogu doći do knjige. Ali evo, općenito, danas možeš knjigu predstaviti preko interneta, malo opišeš što se u knjizi radi, onda ljudi pročitaju sadržaj knjige i onda lako dođu do knjige. Nije možda više potrebno ići svaki put u novo mjesto da bi se knjiga predstavila. Kako vi vidite Gospo i Međugorje? Sada ste i blizu Međugorja. Pa evo, tu sam od rata, praktički ja i moja obitelj. I nama je Gospa svima promijenila život. Evo, mojoj majci koja često ide na Podbrdom, skoro svaki dan na misu moli krunicu.
mom ocu isto, mom bratu, njegovoj obitelji, također meni na put prema svećeništu. Ja sam im to rekao, da sam ja gospodino zvanje, da mi se poziv rodio u Međugorju, ali ne samo ja, nego postoji mali broj, ili nemali broj svećenika i duhovnih zvanja, časnih sestara, gdje se rodio u Međugorju. Tako, to sam rekao prošli put u Glasniku mira, da je Međugorje rodilište poziva. To znači bezbroj tamo poziva rođeno. I evo, ja smatram Gospu kao netko tko je blizu. Zato sam rekao da je Međugorsko nebe drugačije od drugih. Jer kad tu pogledaš u nebo, ono je bliž. Kaže netko, gdje je najbliže nebo? Mi smo ga prvi put vidjeli, u njega se zaljubili. Evo, to je meni nekako bio prvi doticaj s Međugorjem. Neka zaljubljenost, nešto drugačije, nešto posebnije. Sva su druga mjesta lijepa, pogotovo turistička mjesta. Ali ipak Međugorje nudi nešto što nemaju druga mjesta, to je mir. Evo, sad je biskup Hozer, odnosno, na biskup Hozer došao u Međugorje, to je aktualno, imao je jednu svoju misu u nedjelju i to je jako lijepo bilo, biti dio te mise i toga ozračja, gdje se nekako bilo lagano, jednostavno, gdje se stavio naglasak na Isusa, na svetu misu, ali isto potrebu da se do Isusa ide preko Marije, preko blažne djece Marije. Sad vjeruju ljudi u Međugorje. Ljudi trebaju vjerovati Gospi, odnosno vjerovati Isusu. Niko te neće osuditi ako ne vjeruješ, ali evo ja osobno u svom životu vjerujem. I ta mi vjera baš u to ukazanje pomaže da živim svoje svećeništvo. Ja sam rekao da mi ne bi bili isti i svećenici da ovdje nije Gospa došla. I bilo bi manje poziva, bilo bi manje možda nekih programa, nekih organizacija, jer puno toga lijepog u Međugorju. Imate festival mladi, imate Milosrdnog oca, Črnakulo je došao za ovisnike, Majčino selo, Marine ruke, puno je tu Marini obroci, puno je toga se zapravo razvilo plodova. Zato Isus kaže, po plodovima ćete i njihovim prepoznati. A Međugorje ima plodove, to nema sumnje. Evo zato Gospa, gdje Gospa, tu su i plodovi. Šta znači redovno moliti krunicu i zašto moramo to činiti? Pa redovno moliti krunicu znači da si Božji, da si jednostavan. Molitva te čini trijeznijim, nisi opijen ovim svijetom, nisi opijen nekim uspjesima, nisi opijen nekim svojim željama ili požudama. Tko moli krunicu, on je bliže Bogu. To je isto ona slika kad su Isus i Petar i onaj još jedan učenik otišli na Goru Taboru, preobrazili se i kaže Petar, ostanimo ovdje, ne bi ja dole silazio. Načinimo tri sjenice. Evo to upravo znači molitva. Ostati kod Boga i načiniti sjenicu, odnosno kuću gdje bi ti s Bogom bio. I ne želiš taj prostor nikada napustiti. Jer opasno je biti van toga prostora, van tabora. Jer kad si van tabora, onda imaš previše kušnja i život nekako nije u bitnom utemeljen. A čovjek kad moli, onda jednostavan je. Ja nisam vidio čovjeka koji moli da je bahat i da ima neke velike želje, da želi biti toliko bogat, da želi i druge vrijeđati itd. Evo. A molitva ne samo što ima duhovnu snagu, ona ima i ljudsku snagu, karakternu snagu. Općenito čovjek koji moli i koji je duhovni, on je nekako bistriji, laganiji. Ne samo u našoj vjeri, nego u svim religijama. To su ljudi nenasilja. Meni majko uvijek kaže, čovjek koji moli nije živčan. Evo. A čovjek koji ne moli, živčan, nešto ga muči. Molitva ima puno svoje prednosti. Bogu hvala. Kako vi doživljate ispovjed svetom misom kao svećenik? Pa sveta misa je centar našeg života. Svećenik ne postoji bez svete mise. Mi možemo sve propustiti, ali bez mise osjećamo se tužno. Ne postojimo. Evo, naša je misa radost. Kao što je vama obitelj radost, tako je nama Isus radost. Isus je nas pozvao da budemo njegovi, a njegovi smo najviše u slavljenju svete mise. A svim sakramentima svećenik pod navodnicima uživa, lijepo mu je. Kao riba u vodi, tako je svećenik u sakramentu. Bilo koji sakramenat dijeli, svećenik zna da upravo postoji zbog sakramenta. Mi ne postojimo zbog humanitarnih razloga, da pomažemo samo ljudima, ili zbog gradnji crkava, tako dalje. Mi postojimo nužno zbog sakramenata. Svećenik je onaj koji dijeli sakramente. Izuzev potvrde koju daje biskup, ali biskup je također i svećenik. Znači, svećenik dijeli sakramente. Evo, na poseban način ispovijed, to je
posebna milost, ali treba imati milost za ispovjedanje. I tu se svećenik uči. Kao Leopold Bogdan Mladić, oni stalno ispovjedaju. Neki svećenici nemaju koncentraciju da stalno ispovjedaju. Bore se, kušnja im je to. Ali evo, to je milost kad ti čuješ kako čovjek se kaje. Na kraju krajeva i mi svećenici idemo kod drugih svećenika da se ispovjedimo. Evo, ispovjed je nešto što samo mi kršćani imamo. Katolici, kršćani, rimokatolici. Ono baš nešto što je naše. Što imamo potrebu da svoje grijehe priznamo pred Boga, da nam Bog oprosti. Na zapadu polako prestaje ta ispovjed, nema je. Ja sam rekao, u Švicarskoj, u Spjedovnici nema svećenika, nego drže pribor za čišćenje crkve. Metlu, četke, kante itd. Jer oni se ne ispovjedaju, Švicarci. Zaboravili su to. Evo, gdje se zaboravila ispovjed, tu se zaboravio Isus. Jer Isus je tu da oprašta grijeh. Zato Dostojevski je rekao, najdraže mu je ona prispodoba izgubljenom sinu, povratak izgubljenog sina. Evo, to je u kodu kršćanstva, taj povratak i oproštenje. Što bi željeli na kraju ove emisije reći našim gledateljima i slušateljima, možda im nešto položiti na srce? Pa evo, općenito bi želio kazati da budu dobri ljudi. Najprije čovještvo i na to čovještvo onda dolazi naše kršćanstvo. I ako čovjek zakaže kao kršćanin, ne bi smio zakazati kao čovjek. Najgora kombinacija je kad si loš kršćanin, a i loš čovjek. Ali ima, na primjer, loših kršćana, ali su dobri ljudi. Evo, znači da u srži svak bude dobar. Što je Filip Neri govorio svojoj djeci, kaže, budite dobri ako i kako moguće. Evo, kad čovjek kao čovjek dobar, onda može razviti kršćanstvo na sebi. Ne može čovjek biti loš, a biti dobar kršćanin. Ti prvo trebaš biti dobar čovjek, da bi mogao biti dobar kršćanin. Evo mi nekako tu primjer Papa Franje. Na Papi Franji se vidi prvo da je on dobar čovjek. Onda nije bio svećenik, on bio dobar čovjek. Jer je tako pozitivan, dobar je, dobričan. A onda jer je dobar čovjek, ujedno i dobar svećenik, i dobar biskup, i dobar pap. Tako i vi, ako ste dobar čovjek, možete biti dobar i muž, i dobar otac. Ako se ja dobar čovjek, mogu biti dobar svećenik. Evo, to je to čovještvo i onda nadogradnja ili svećeništvo ili obiteljski poziv ili kršćanstvo. Odnosno, svi smo kršćani. Ja bih se gledateljima i slušateljima zahvalio za pažnju. Fragovanje, vama se zahvaljujem za riječi i misli što ste podelili sa našimi gledateljima i slušateljima. U životu vam želim ubilje Božje i blagoslova i sve dobro. I neka radite to što Gospa želi od vas. Bog hvala, hvala vam. A poslubili se bomo sa Čitloka, sa Hvala Isus i Marija. Do sljedećega susreta u emisiji Pod puti. Bog.